Evo, iz čitavog zapravo izlaganja danas potpredsjednika vlade smo čuli da bi Hrvatska zapravo tek krajem godine mogla početi aplicirati uopće za financiranje Pelješkog mosta iz fondova EU. Je li to ta nekakva dinamika koju smo očekivali ili to zapravo sve debelo kasnije? To je debelo kašnjenje i zapravo je pitanje što vlada želi. Želi li uopće taj projekt ili je jako, jako nesposobna? Čini se da je i jedno i drugo u pitanju, jer su, prvo što se tiče Pelješkog mosta, važan dio projekta je sama cesta kroz Pelješac. Teško taj projekt mosta može biti odobren dok nije riješeno i pitanje ceste kroz Pelješac. Dakle, kad i predaju aplikaciju za most, ovo će se staviti pod upitnik i to je vlada trebala znati od samog početka i rješavati taj drugi dio vezanog jedinstvenog projekta jer će ga Europska komisija na taj način sagledavati. Odužila se studija predizvodljivosti, sad studiju izvodljivosti nikako nisu uspijevali ugovoriti. Koliko će im tek trebati da ugovore projekt od 300 milijuna eura kad nisu bili sposobni ugovoriti i na vrijeme provesti te male prethodne studije vrijednosti oko milijun kuna. Imate li vi osjećaj da je Europskoj uniji, odnosno komisiji, nekakav strateški interes financirati uopće taj projekt ili će zapravo sve ovisiti o tome koliko se Hrvatska dobro pripremi za to? Pa ovo nije pitanje Europske unije, nego pitanje našeg opredjeljenja. Dakle, to je omotnica koja je nama dana. Mi moramo izračunati i pokazati Europskoj uniji i Europskoj komisiji koji projekti su za nas najvrijedniji i strateški najvažniji. Ovaj projekt je vezan uz jedinstven teritorij, Schengen, dakle on ima svoju težinu i Europska komisija će ga sigurno prihvatiti ako Republika Hrvatska stoji čvrsto iza njega i želi ga financirati.